autoru, fra Josipu, autora ovoga vrijednog enciklopedijskog priručnika. Nakon ove predivne pjesme i predivnog svjedočanstva, sada ćemo malo ući u svijet kristologije, New Age-a. Ako bismo htjeli najkraće i najsažetije reći kakva je to kristologija ovog planetarnog popularnog pokreta, onda treba odmah biti svjestan, konstatirati i notirati da je kristologija New Age-a heretička, krivovjerna, heterodoksna. Isus je, kako to autor jasno pokazuje u dijelu kojem obrađuje kristologiju New Age-a, definiran kao guru. Isusova smrt nema soteriološko značenje, Isusovo uskrsnuće od mrtvih nije prihvaćeno kao povijesni fizički događaj, kao njegova pobjeda nad grijehom, smrću i sotonom, a niti se očekuje ponovni Kristov fizički dolazak. To je autor dobro prikazao u jednom dijelu ovoga svoga vrijednog priručnika. Prema tome, kristologija New Age-a nema nikakve veze s naukom crkve i kao takva za kršćane apsolutno neprihvatljiva. Božja objava koja je u Kristu Bogočovjeku došla do svoga vrhunca, u New Age-u je srozana i reducirana na puko spiritualističko učenje o Isusu i Kristu, koji u takvom nauku nema nikakve veze s Isusom Kristom, kako poznajemo u Bibliji i crkvenoj predaji. Krist u New Age-u nije onaj koji oduzima grijehe svijeta, koji trpi zbog grijeha, nije sin Božji. To ni ne treba čuditi, budući da New Age smatra da je grijeh samo greška u percepciji, u spoznaji koja nas navodi da vidimo zlo, a u stvari samo postoji oko nas dobro, samo nevinost. Isus je u New Age-u tako prvenstveno učitelj mudrosti koji druge inicira na takav put. Prema kristološkom nauku New Age-a, Isus i Krist su dvije različite osobe. Tako New Age briše sa svoje kristološke mape kršćansku dogmu definiranu na prvom ekumenskom saboru u Niceji 325. godine, da je utjelovljeni sin Božji istobitan Ocu, ali isto tako briše i dogmu s četvrtog ekumenskog sabora, održanog u Kalcedonu 451. godine, koji je definirao da je Isus Krist i pravi Bog, ali i pravi čovjek, istobitan Bogu, po božanstvu, istobitan ljudima, po čovještvu. Temeljni kršćanski nauk o Isusu Kristu u New Age-u je tako pretvoren u redukcionistički nauk o Isusu i Kristu kao dvema različitim osobama. Tumačenje povijesne osobe Isusa i kozmičkog Krista, koji predstavlja božansku iskru, prepušteno je proizvoljnosti i novim interpretacijama pojedinih spiritualističkih učitelja u New Age-u. Koliko god je takvih učitelja, toliko je i takvih i kristologija. S pravom se, kako to i autor pokazuje, fra Blažević može i mora govoriti o alternativnim kristologijama, različitim, šarolikim i raznolikim. U nizu takvih različitih heretičkih kristologija pronalazimo i različiti govor o Kristu. Krist je neka vrsta eterički, apokaliptički, iscijelitelj, legendarni i tako dalje. Tako u New Age-u relativizam uz ezoteriju postaje glavno interpretativno mjerilo za tumačenje svega kozmosa, čovjeka i božanstva, a što se onda odražava i na neizbježno i na kristologiju. Što je nadahnuće i koji je izvor za kristologiju New Age-a? Iako sam naziv ovoga današnjega duhovnjačkog fenomena daje sugerirati kao da se radi o nekom novom dobu, nekom novom vremenu epohi, što u prijevodu i znači riječ New Age, s obzirom na kristologiju, u New Age-u zapravo mi nemamo ništa novo što već prije nije postojalo. New Age posuđuje, zapravo prerađuje i ponavlja, autor kaže reciklira antikne, heterodoksne, heretičke, kristološke misli kakve pronalazimo u kristologiji heterodoksnog judeokršćanstva iz kraja 1. stoljeća te početka 2. stoljeća. New Age jednako tako preuzima i vrlo raširene i popularne misli iz kristologije
religioznog sinkretističkog duhovnog fenomena zvanog gnosticizam iz 2. stoljeća. Mnogi suvremeni autori, među kojima je kolega Blažević, smatraju da je današnji New Age zapravo samo neki novi, suvremeni oblik antičke gnoze. Zajedničko je i heterodoksnom judeokršćanstvu i gnosticizmu da Krist nije bio Mesija, sin Božji, pa prema tome nije mogao biti ni spasitelj. U najboljem slučaju bio je definiran i prihvaćen kao učitelj mudrosti, najizvrsniji prorok. Sinovi i kćeri saveza, odnosno epohe novoga doba, to jest ere vodenjaka, kako sebe nazivaju Ređovci, slijede zapravo antiknu gnosticiziranu kristologiju koja je crkva već odmah na samom početku odbacila i osudila kao heretičku. I stara gnoza je naučavala autospasenje čovjeka preko spoznaje koja je imala spasonosnu ulogu za pneumatika duhovnjaka. Ali za razliku od gnostika, prema kojima je ta spasonosna spoznaja bila ograničena samo na nekolicinu, ovdje kod New Age-a imamo jednu novost, a to je da autospasenje može ostvariti bilo tko ukoliko to želi i ukoliko prizna dobrotu neosobnog Boga i svemira. U ovoj teoriji otkupljenja i New Age-ovske eskatologije New Age pronalazi svoje elemente u mislima britanskog kršćanskog monaha iz 4. i 5. stoljeća Pelagija, koji je naučavao da se svaki čovjek može sam svojim moćima spasiti ukoliko to želi. Dakle, u New Age-u čovjek se spašava snagom vlastite volje i vlastitoga znanja, promjenom svijesti i uzdizanjem iste na višu globalnu razinu. New Age je tako u svojoj željenoj i proklamiranju novosti na svim područjima života neizbježno ovisan o starosti, s obzirom na kristologiju, o starosti krivovjernih već učenja o Kristu, koja je crkva, kako rekoh, već odmah na početku odbacila. Međutim, ta krivovjerna učenja, ona nisu izumrla, nego su se kroz kasniju povijest sve do dana današnjega uvijek pojavljivala u ruhu koje se danas žele prikazati kao novo doba. A zapravo je idejno i misaono veoma staro. Postoje naravno i razlike između antikne i ove neognoze, o čemu vrlo dobro i detaljno opisuje i prikazuje kolega Blažević. Mišljenja sam da ovaj enciklopedijski priručnik New Age i kršćanstva je uspjelo ostvarenje autorove prvotne zamisli i želje da čitateljima, pogotovo kršćanima, pridonese učvršćenju njihovog vlastitog kršćanskog identiteta, te da istovremeno bude i njegov skromni doprinos u godine vjere, a sve naše godine bi trebale biti godine vjere, kao putokaz u suvremenosti i u potrazi za smislo života. Objavljivanjem ovoga priručnika bit će popunjena je dosadašnja praznina koju su osjećali osobito oni koji se bave proučavanjem i zanimaju za proučavanje religija i suvremenih religioznih pokreta, ali također i za mnoge one koji iz različitih pobuda se zanimaju i žele baviti, barem informativno ili rekreativno, ovim tematikama. Nadam se da će ovo objavljivanje ovog vrijednog priručnika biti dragocjena i dobrodošla u tom smislu pomoć svima čiji se znanstveni interes kreće unutar spomenutih područja. Siguran sam također da ovaj priručnik pogađa i odgovara potrebama i željama i mnogih drugih koji se New Age-om možda ne bave toliko na znanstveni i studiozan način. I u jednom i u drugom slučaju priručnik će biti korisno i nezaobilazno pomagalo na hrvatskom jeziku, jer do sada ovakvog priručnika nismo imali. I zato vas pozivam na kraju sve da večeras po sniženoj cijeni iz svoga siromašnog budžeta odvojite nekoliko kuna kako biste pribavili ovaj priručnik i pribavili istovremeno s njime i vrijedne
valjane i znanstveno utemeljene argumente s kojima ćete moći baratati u eventualnim diskusijama i debatama koje vas čekaju. Hvala na pozornosti. Moje uđi snove, budi tu još večeri ove. Dođi i štiti me u noći, čuvaj me dok sklapam svoje oči. Odmori moje tijelo, ispuni dušu, ispuni srce cijelo. Dođi i s ljubavlju me gledaj, uvijek tu, nikome